Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer. Cijene poziva u roamingu najčešće nas prisile da se uopće ne koristimo mobitelom kad putujemo u inozemstvo. Pa onda u naizgled ujedinjenoj Europi, punoj barijera, nekad putujemo fizički, ali ne i virtualno, a nekad obrnuto. No nešto se mijenja. Već ulaskom u Uniju napokon su i u Hrvatskoj nekad lihvarske cijene znatno pale, a Europska komisija najavila je da će do kraja iduće godine naplatu roaminga potpuno ukinuti. Gdje god bili unutar granica ovog povlaštenog kluba, razgovore ćemo plaćati kao da smo doma. Eto, kad već ne ide glatko u sferi politike, Ujedinjenje Europe nastoji se izvesti telekomunikacijskim valovima, ali opet kroz podjele. Tako nam recimo susjedi u Srbiji i Bosni i Hercegovini postaju daleki kao donedavno neke azijske zemlje. Jeftinije postaje razgovarati s nekim sa sjevera Norveške nego sa zapada Srbije. Pokušajmo sada tu novu zavrzlamu rasplesti s večerašnjim gostima, sa Ritom Bukovčan, predsjednicom udruge Pokretnih komunikacija Hrvatske i telekomunikacijskim stručnjakom Đurom Luburom. Dobro večer oboma. Dobro večer. Dobar večer. Gospođo Bukovčan, zašto smo do ulaska u EU plaćali vrtoglave iznose za roaming? Na što se roaming uopće odnosi? Roaming se odnosi na uslugu koju svaki građanin, znači svaki onaj korisnik mobilnog uređaja koji je bio kod domicilnog operatora u nekakvoj vrsti pretplate ili prepaida, kada izađe iz granice Republike Hrvatske, automatski prelazi naravno na drugog operatora. Korištenje znači mobilnog telefona u mreži drugog mobilnog operatora uzrokuje novi trošak koji se onda zove roaming. Ali roaming je zapravo stvar odnosa između pojedinih operatora. Njihove međuodnose smo zapravo plaćali. Da, ali u ovom trenutku svaki građanin koji je izašao iz Republike Hrvatske je zapravo platio uslugu stranom operatoru koji je onda domicilni operator samo naplatio od svakog od korisnika. Što znači da zapravo... Snosili smo troškove telekomunikacijskih kompanija. Pa u jednoj mjeri donekle da, ali sa druge strane svaki takav trošak je zapravo prouzročio sam svoj korisnik. Tu treba naglasiti da svi su mobilni operatori naravno imali određene povoljnije pakete u odnosima sa drugim operatorima, pa se moglo oko toga obavijestiti i onda bi svaki korisnik mogao nešto jeftinije telefonirati. S ulaskom u EU, podsjetimo se od srpnja 2013. koliko jeftinije općenito mobitelima komuniciramo? Komuniciramo jeftinije jer znači primjenjuje se na nas regulativa Europske unije. Automatski su cijene roaminga, postoji jedna vršna cijena koja se ne može prijeći. Isto tako svi strani mobilni operatori koji su nam pružali usluge kada smo prije odlazili u inozemstvo, sada u ovom trenutku moraju se povinovati znači uzusima Europske unije i automatski se onda određene cijene spuštaju i vršne cijene ne mogu preći određene granice kao što su mogle kada smo bili znači izvan Europske unije. Dobro, sad smo kao dakle u toj jednoj zoni Europske unije. Da. Sad, gospodine Lubura, što sad s prestankom naplate roaminga, postupnim prestankom i konačnim do kraja iduće godine? Kako će kompanije nadomjestiti očito nekakav gubitak prihoda? Ako se to može na taj način gledati. Hoće li to ići preko leđa zaposlenika, kao što to obično biva, smanjit će im primanja, otpuštati ih, ili će to ići preko leđa korisnika kojima će izmisliti neki novi namet ili oboje? Prvo valja reći da su operatori prije nego što se na nas počela primjenjivati regulativa naplaćivali visoke cijene roaminga, prvenstveno zato što su to mogli. Dakle, tu ne mislim samo na naše operatore, nego i na strane, dakle na njihove strane partnere, jednostavno mogli su i naplaćivali su. Jednako dakle, izmislili su geografija fizičkih udaljenosti. Dakle, nikakvog stvarnog tehničkog troškovnog razloga za to nema. Ima razloga u infrastrukturi, ne putuju radiovalovi. Danas više nema nikakvog razloga, već godinama nema nikakvog razloga da te cijene budu bitno skuplje. Ima razloga da zbog manipulativnih troškova i zbog udaljenosti da budu nešto skuplje, međutim nema nikakvog razloga da budu 10, 20, 50 ili 300 puta skuplje kao što je to bilo. Jednako kao što danas nema nikakvog razloga da vas cijena poziva iz Dubrovnika u Zagreb da bude 30 puta jeftinija ili 50 puta jeftinija nego iz Dubrovnika u Brisel. I novi paket regulative Europske unije, osim što će riješiti cijene roaminga koje bi se trebale uskladiti sa cijenama u nacionalnom prometu, bi trebala riješiti ovaj problem međunarodnih poziva. Dakle, poziv iz Dubrovnika u Zagreb i poziv iz Dubrovnika u Pariz bi trebao jednako koštati. Dobro. Kako će se smanjeni opseg prihoda onda nadomjestiti? Ako pitate operatora, oni vam neće dati odgovor na to pitanje, međutim, po mom mišljenju... Ali sigurno već o tome razmišljaju. Pa naravno da razmišljaju. Oni su već dosad
pretrpili jedan dio gubitaka. Što su do sad radili? Oni će postepeno napraviti nove pakete, tako da korisnici ne primijete da je u stvari došlo do jednog manjeg poskupljenja. U prevodu, operatori moraju zarađivati. Dakle, tamo je neko uložio novac i oni moraju ostvariti prihod. Jedan značajni dio prihoda je dolazio do sada od roaminga. I to moraju sve više i više prihoda, jer je to kapitalistično. Gledajte, Hrvatska je zemlja koja je bila veliki izvoznik telekomunikacijskih usluga. Dakle, puno više stranaca dolazi u Hrvatsku nego što naših ljudi odlazi u inozemstvo. I ova cijela regulativa za hrvatsku ekonomiju i za hrvatske operatore nije dobra. Za korisnike pojedinačno je dobra. Međutim, kad gledamo u globalu, to nije dobro za nas kao državu. I operatori će naći način, ne brinite, da oni nadoknade te prihode. Naravno, tu im država mora biti pri ruci na način da ne mijenja svaki dan propise. Mi očekujemo i od telekomunikacijskih operatora značajna ulaganja. Međutim, nitko neće ulagati ako nema stabilnost poslovanja, ako nema sigurnost da će u bar nekom razdoblju povrata investicije imati jednake uvjete. Evo, mi svako 5 dana mijenjamo poreznu politiku, mijenjamo regulatorni okvir i to nije dobro niti za ulaganje, niti za razvoj novih usluga, a u konačnici to onda nije dobro ni za korisnike. Sad, da vidimo na koji način trebamo shvatiti ovaj potez Europske komisije. Pokazuje li sada, dakle, Europska unija da je po pitanju zaštite potrošača stvarno jača od velikih kompanija? Dakle, da je nema ravne. Je li ovo velika pobjeda komisije? Je li ovo konačno ujedinjenje Unije? Pa, ujedinili smo se u Uniju u krajnjoj liniji, međutim, radi se tu i o jednoj određenoj situaciji gdje još uvijek ova regulativa nije prihvaćena. Evo, sutra je glasovanje u Europskom parlamentu. Nakon toga to još odlazi na nacionalna zakonodavstva gdje bi se trebalo upravo razmotriti ova činjenica kako će to utjecati na određene gospodarske grane, pogotovo telekomunikacije i recimo posebice Hrvatska u ovome biti pogođena, jer u ovom trenutku Hrvatska je turistička zemlja. Znači, kod nas je dolazio jako velik broj turista u Hrvatsku koji je koristio roaming, naravno i to će onda izazvati određene troškove, znači to je udar na domaće gospodarstvo, na BDP, smanjenje prihoda drugih po pitanju poreza za državni proračun. Evo i u promotivnom videu koji je na svoju stranicu stavila Europska komisija, hvaleći se ovim inovacijama, vidimo kako se upravo promovira novi sustav lakoćom komuniciranja koje nadilazi nacionalne granice i vidjeli smo ranije na internetskoj stranici da će baš za turiste koji idu u Hrvatsku, novopridošlu članicu, pozivi biti puno jeftiniji. Ono što je problem ovdje, što bih željela naglasiti, je da Europska unija, to jest komisija u ovom trenutku želi smanjiti cijene, maloprodajne cijene poziva. Međutim, već se postoji jedna skupina mobilnih operatora, malih mobilnih operatora u Europi koja se buni protiv takve vrste regulacije iz razloga što, recimo, u ovom trenutku neće se veleprodajna cijena regulirati, nego samo maloprodajna. Tako da će izložiti dio tih mobilnih operatora tome da će morati prodavati svoju uslugu, znači naplaćivati je po puno nižoj cijeni jer je maloprodajna cijena niska, dok će veliki operatori tim malim operatorima nuditi svoje usluge, znači taj jedan paket veleprodajne cijene samih usluga po puno višoj cijeni, da zapravo će biti na gubitku ti manji operatori. Netko će dakle i dalje zarađivati. A da, Sarita pokušava tu reći da bi se moglo dogoditi da manji operatori počnu gubiti na ovome. Ja čisto sumnjam da se dogodi da operatori počnu gubiti, on je način kako tu isplivati. Činjenica je da je Europska komisija i Europska unija u cjelini jako puno napravila na zaštiti potrošača općenito, pa tako i u elektroničkim komunikacijama. Možda je to nešto što najviše vidimo. I da nije bilo Europske unije, mi bismo i danas plaćali cijene koje su 5 ili 7 puta više od onih koje danas plaćamo. Već od 1.7. ove godine dolazi do idućeg smanjenja cijena. Dakle, 1.7. prošle godine kad smo se priključili Europskoj uniji smo uhvatili vlak i počeli primjenjivati tu regulativu. Od 1.7. ove godine dolazi do daljnjeg smanjenja cijena, pa će recimo cijena megabajta umjesto 4,26 koliko je danas biti 1,90. To je jedno značajno pojeftinjenje. Međutim, govorimo o putovanju unutar granica Europske unije i iako cijena roaminga pada dok se potpuno ne ukine, strah od telefoniranja u inozemstvu
i dalje preostaje i kod naših sunarodnjaka, dakle i kod drugih Europljana. Pogledajmo sada neke od rezultata zadnjeg istraživanja Europske komisije na uzorku od 26.000 građana Europske unije, koje pokazuje da zapravo skoro svi već, dakle, intuitivno, automatski prelaskom nacionalne granice ograničavaju upotrebu mobitela, pogotovo interneta. Gotovo polovica ih nikada ne bi koristila mobitel u drugoj zemlji Europske unije, a nešto više čak od ovih 25% isključuje potpuno mobitel. To je porazno. To je doista porazno da četvrtina ljudi isključi mobitel ako ide preko granice, a da pola ih koristi samo u krajnjoj nuždi. A kolega, pardon što vas prekidam, da još ne dopunim, kolega Zekić koji je pripremao ove podatke, kaže kako su Hrvati još veći paranoici, 31% ih isključuje mobitel u stranoj zemlji, a 39% isključuje internetski promet. To vam je zato što smo mi tek od nedavno uopće počeli primjenjivati ovu regulativu. Ja mislim da će s vremenom taj postotak smanjiva, da će se ljudi naučiti koristiti, pogotovo kako se budu smanjivale cijene korištenja telekomunikacijskih uređaja u Europskoj uniji. Pa vidimo samo, sjećate se, niko se prije nije vozio taksijem u Zagrebu. Danas se ljudi, evo ja sam se danas vozio taksijem, prije bi išao vjerojatno samo u bolnicu. Pojavili su se jeftiniji avioprijevoznici. Dakle, svaki puta kada padne cijena usluge, naravno da se onda polagano mijenja i način ponašanja. Samo se ljudi trebaju na to naviknuti. To je jedan psihološki moment koji se ne događa preko noći. Ova vrsta ponašanja je jednostavno prouzrokovana time da su u jednom prethodnom navratu, kada su boravili u inozemstvu, prouzročili sami sebi relativno veliki trošak za svoj budžet. A gledajte, ljudi su dobivali račune nebulozne, govorimo o desetinama, stotinama tisuća kuna, prouzročili sami sebi. Ja razumijem da je to iz kuta operatora tako, međutim ljudi su nekad i nesvjesno, njihov mobitel bi se spojio. Pa nekad se vozite prema moru iz Zagreba i u Gorskom Kotaru već lovi signal. I onda vam povuče mail i vi potrošite 800 kuna. Sad pazite, ti troškovi su bili glavni argument Europske komisije. Potpredsjednica je upozorila da milijuni tvrtki gube posao i ogroman novac zbog roaminga. Izjavili su, roaming je na jedinstvenom tržištu besmislen, riječ je o gospodarskom ludilu. Kako je bilo moguće da imamo jedno tržište i tolike gubitke u poslovanju za nešto što je tako vitalno, a to su komunikacije? Pa nisu svi gubili, operatori su dobivali. Da, ali... Mislim, operatori su međusobno, znači, morali razriješiti svoje međusobne odnose. Ali gubile su tvrtke koje su morale osigurati komunikaciju. Dokle god ne regulirate određenu vrstu tržišta, uvijek postoji način, dok god ne postavite pravila igre, uvijek se mogu drugačije stvari postaviti. Svaki puta kada se uvedu pravila igre, mislim da iz ovoga je zapravo vidljivo da svi operatori poštuju pravila igre, jer su u krajnjoj liniji odgovorne pravne osobe. I svi su naravno usklađeni sa cijelom zakonskom. Da preformuliram pitanje. Očekujete li da će sada posao početi bujati naprosto? Za sve firme koje naprosto imaju podružnice po cijeloj Europskoj uniji i treba im mobilnost njihovih zaposlenika? Mislim da su zapravo sve te tvrtke koje su imale u više država svoja nekakva sjedišta i komunikacije zapravo imale načine kako uspostaviti svoju međusobnu komunikaciju i kako na određeni način to... Dakle, argument nije bio uvjerljiv? Argument definitivno nije bio uvjerljiv. Ja ovdje mogu navesti iskustvo sa Svjetskom bankom u Washingtonu, koja je razgovarala preko ureda u Zagrebu i naplaćivala je, znači plaćala jednu lokalnu cijenu poziva. Vi ovdje imate neke tehnologije sa sobom? Da, nekoliko. I 2 mobitela, jedan na drugome, ne možemo ih baš vidjeti. Ali na raznim mrežama, pretpostavljam. Osjećate li već sada smanjenje računa? Zapravo, kako ne odlazim često u inozemstvo, kao i većina Hrvata, pretpostavljam da većina Hrvata barem uglavnom samo jednom odlazi u inozemstvo, dok stranci to rade malo češće i zato smo mi ipak turistička zemlja, imamo svoje more. S druge strane, nemam taj trošak preveliki od strane roaminga i kada sam boravila u inozemstvu, iskoristila sam svoje pravo korisnika i potrošača, obavijestila se o pogodnijim paketima, kontrolirala svoju potrošnju kao i većina ovih drugih
jednostavno sam prilagodila svoje ponašanje. Dobro, dakle, dodatni trud se mora ulagati. Sarita najvjerojatnije ne plaća sama svoje ove mobitele koje koristi, jer su oni od udruge pokretnih komunikacija koji su osnovali sva 3 mobilna operatora u Hrvatskoj. Međutim, činjenica, ja sam nedavno bio van Europske unije u inozemstvu i gledao sam ne koristiti mobilni uređaj. Međutim, već kad idem u Europsku uniju, koristim ga relativno normalno. Gospodine Lubura, što je sad, dakle, sa roamingom prema susjedima našima? Sa Srbijom, Bosnom i Hercegovinom? Dakle, tu se ništa neće promijeniti. Hoće li doći, da, a nemamo posebne ugovore o roamingu? Imamo, kako ne, pa... Oni sad spadaju u neku drugu zonu, neki od operatora imaju svoje partnerske firme tamo, imaju čak vlasnički povezane firme, a to ih ne spriječava da naplaćuju po 10 kuna, 10, 12, 14 kuna roaming iz Srbije. Dakle, tu ne postoje nikakvi razlozi, osim da se vratim na početak, jer to mogu. Dakle, zato je Europska unija dobra, zato je važna pripadnost tom elitnom klubu i zato je važno da i građani iziđu na europske izbore. Dobro, ali zašto mi spuštamo cijene samo kad nam to naredi Brisel, da se tako izrazi? Ne, cijene se spuštaju ili kad vam neko naredi, dakle kad ih neko regulira, ili spuštaju se zbog utjecaja tržišta. Mi vidimo u Hrvatskoj kad se pojavio 3. mobilni operator, cijene su drastično pale. Uveli su novi paket koji za jednu jedinstvenu cijenu nudi neograničeno ili gotovo neograničeno korištenje usluga u Hrvatskoj, pa su onda i drugi operatori to počeli slijediti. Međutim, postoje dijelovi oko kojih, što bi rekli u Srbiji, kad je već toliko spominjemo, niko ne želi talasat, jer je svima u interesu da zarađuju. Dakle, nitko nije imao interes da te cijene previše smanji, a niko ih nije na to prisilio i oni to jednostavno nisu radili. To je regulativa na tržištu. I isto tako tržišna utakmica će vas prisiliti da smanjite svoje cijene. Govori se često i o mrežnoj neutralnosti. Dakle, u trenutku kada teleoperateri žele ograničiti alternativa kojima mnogi još uvijek pribjegavaju, a to su razne aplikacije na pametnim mobitelima, takozvani Viber, Skype, Whatsapp i mnogi drugi messengeri takozvani koji omogućuju slanje SMS-ova internetskom vezom prije nego naplaćivanje pojedinačnih poruka. Gledajte, iz kuta operatora to je jedna relativno nepoštena situacija. Oni su izgradili mrežu, oni su došli do korisnika, a onda neki drugi OTT, takozvani OTT igrači, koriste taj pristup da bi zaradili novac. U Hrvatskoj je bio samo jedan pokušaj ograničavanja pristupa tim uslugama, dakle ograničavanja neutralnosti pristupa internetu, koji je vrlo brzo razriješen. Udruga Telekom je tu intervenirala i operator se vrlo brzo povukao. Ono što Europa želi, i ja to podržavam, je da onemogući operatore u ograničavanju pristupa internetu. Dakle, internet je neograničen, sve što je na njemu korisnici imaju pravo pristupiti. Dalo bi se razgovarati o tome da se neka ograničenja uvedu, jer operatori moraju naći način da na neki način prisile Facebook, Google i one koji na njihovim leđima zarađuju da podijele dio prihoda, ali onda takvu uslugu koja je ograničena ne možemo reklamirati niti nuditi kao uslugu pristupa internetu, nego eventualno kao uslugu ograničenog pristupa internetu. Korisnici uvijek moraju znati razliku između punog pristupa i onog koji je na neki način ograničen. A upravo je to bila ideja jednog od operatora da na mala vrata jednim vrhunskim pravnim manevrom izigraju korisnike. Jedna naša kompanija je pokušala ograničiti. Jedna naša kompanija je pokušala, ali su se vrlo brzo povukli, tako da, evo, bit ću dobar pa ih neću spomenuti. Bili ste protagonist tog manevra civilnog društva. Da, mi smo reagirali i oni su stvarno svaka čast vrlo brzo povukli jedan prilično nekorektan pokušaj. Gospođo Bukovčan, za kraj očekujete li sada više telefoniranja unutar granice Europske unije? Unutar granice Europske unije? Pa mislim da će ljudi normalno telefonirati jednom kada prihvate nova pravila ponašanja, znači da to, kada dođe zapravo do takve regulacije, da će jednostavno prebaciti se na određeni normalni modus operandi i da će raditi kao što rade i u domicilnom prometu, jer je zapravo cilj je ovoga napraviti roam like at home, znači kada ste u roamingu da pričate po istoj cijeni kao što pričate i kod kuće. Zvučite kao da se ništa puno ne mijenja, ali pa za sada
nisam sigurna da će se puno promijeniti, možda će računi biti niži ako ste odlazili to nam je jako važno, to nam je najvažnije. Ako ste odlazili u inozemstvo. Dakle, da ljudima pojasnimo, od 1.7. ove godine cijene se smanjuju 20%, a preko 50% podatkovni promet, a ako ova uredba Europske komisije prođe, ona bude izglasana, od kraja iduće godine, dakle od prosinca 2015. bi se trebalo ujednačiti cijene razgovora u cijeloj Europskoj uniji. Hvala vam lijepa na svim ovim informacijama. Hvala vama. Telefonirajmo, putujmo, komunicirajmo, tako ćemo se možda i bolje razumjeti. Hvala lijepa na pozornosti.